Vrlo je lako mrziti Bowsera, zar ne? Radi užasne stvari koje bi svaki zlikovac radio, da, ali ono što je teško jest razumjeti ga. I kada zaista analiziraš i povežeš ono što smo vidjeli u filmu Super Mario Bros. S onim što smo vidjeli u filmu Mario Galaxy, shvatiš da njegova priča postaje još tragičnija nego što je već bila. Zato se pripremi, jer Bowser nije samo zlikovac u filmu, on je lik kojeg nitko zapravo ne razumije. Počnemo s prvim. Mogli bismo reći da je Bowser jedan od najnemilosrdnijih i najprezrenijih zlikovaca u svijetu Marija. Prijetio je, mučio i gotovo izazvao genocid samo iz čistih hira. I očito ga to čini užasnim čudovištem. I dobro, prijatelji, nije da želimo opravdati tako odvratne stvari koje je Bowser učinio, već više razumjeti zašto ih je učinio. Zato moramo znati da Bowser ne djeluje iz čiste zloće. Zapravo pokreće ga nešto puno dublje. I to je prva stvar koju moramo izbaciti iz glave, kako bismo zaista razumjeli lik Bowsera. U prvom Mario filmu prikazali su nam Bowsera koji je bio jako nestabilan. I zapravo imamo video koji objašnjava njegovu tužnu priču u ovom prvom filmu, ako ga još niste pogledali. Ali s filmom Mario Galaxy također smo shvatili da on zna voljeti. Pokazao je to svom ljubavlju koju daje Bowseru Junioru. I s tim bismo mogli pomisliti da možda ipak ima malo istine u ljubavi koju osjeća prema Peach. Ovo nam govori nešto jako važno. Jer da mu je duša zaista pokvarena i da je pravi zlikovac s čistim zlom, ne bi mu trebao ljubav, niti bi pokušavao izraziti ono što osjeća pjesmama i slikama. S ovim nam je jasno da Bowser samo treba način kako obraditi sve negativno što osjeća. I zapravo, to nam daje odgovor zašto se toliko drži osvajanja kraljevstava. On samo želi osjećati se snažno i moćno, kako ga nitko ne bi mogao povrijediti. On samo pokušava da ga netko zavoli. I dobro, problem nije u onome što Bowser osjeća. Problem je što da nitko nije naučio kako izraziti te osjećaje. On čak ni ne razumije što znači voljeti. Za njega, voljeti nekoga nije povezivanje i razumijevanje te osobe. Za njega je jedini način koji poznaje osvajanje kraljevstava i nasilje. Zato ga vidimo kao okrutnog negativca, jer u glavi Bowsera drugi nemaju slobodu odlučivanja. Već ga jednostavno moraju poslušati, jer on to tako želi. I nije da je on sam došao na tu ideju, ne. I to nam pokazuju na primjeru njega i Bowsera Juniora. Naime, Bowser je bio taj koji je naučio svog sina da je biti moćan i zao ispravno. I najvjerovatnije je i Bowser bio odgajan na isti način, uz nasilje i uništavanje. Dakle, kada se njegova očekivanja ne ispune, on se pretvara u jedino što zna biti, u čudovište. Zato jadna kornjača ni ne zna kako se nositi s odbijanjem, niti kako se nositi s tim negativnim emocijama. Prema svemu što smo vidjeli, čini se da je od malena odgajan da nikome ne vjeruje i da bude samo najmoćniji. Dakle, Bowseru nisu ni pokazali kako kontrolirati ili izraziti svoje emocije i jednostavno se služi onime jedinim što poznaje. Nakon što ovo saznamo, je li on zaista kriv zbog toga kakav je? Ovo je pravi razlog zašto prijeti i postaje agresivniji i intenzivniji. Nije nužno zato što je on strašno čudovište kakvim ga svi smatramo. Ili zato što mu je to već u krvi. Jednostavno je kornjača koja ne zna što drugo učiniti da bi je netko razumio. Hajde dečki, kornjača se čak ni ne zna civilizirano izražavati, jer je odgojena i programirana da bude takva. Malo. I upravo u tom trenutku mijenja se način na koji gledamo na Bowsera. Ako analiziramo ono što nam je pokazao, nije isti onaj agresivan i nemilosrdan lik kojeg smo vidjeli u filmu Mario Bros. Postoji nekoliko trenutaka u kojima pokušava kontrolirati se i zaista se trudi kako bi se slagao s Marijem i Luigijem. Na početku je naravno izgledalo kao da je to samo obična prevara, kako bi ih mogao manipulirati i vratiti se na svoju pravu veličinu. Ali kako priča napreduje, shvaćamo da se on zaista mijenjao. I stvarno je želio promijeniti se.
Ako mene pitate, to nije baš uobičajeno za nekoga tko je stvarno zao. Ovim je dokazano da Bowser zaista ima osjećaje i da može razviti empatiju prema drugima. Čak je odlučio žrtvovati se kako bi Mario i Luigi mogli otići spasiti Rosalinu. Zaista mu je bilo teško zbog toga što bi Bowser Jr. mogao nauditi braći. A to zato što je, kad je provodio vrijeme s njima, shvatio da zaista može biti dobar i imati prave prijatelje. Ovo je bila reakcija koju nitko od nas nije očekivao. I ovdje shvaćamo da Kornjača nikada nije imala nekoga tko bi je zaista volio i pokazao joj tu ljubav koju toliko želi. I to bi mogao biti jedan od razloga zašto je odlučio biti brižan otac svom sinu Bowseru Jr. Samo što mu je također dao pogrešne lekcije i odveo ga na loš put. Čak ni on nije znao da to nije ispravno. Zato, baš kad se čini da se mijenja, pojavljuje se Bowser Jr. kao njegov odraz svega lošeg što postoji u Bowseru. Zapravo, mali Bowser Jr. je potpuno iznenađen tako drastičnom promjenom svog oca, jer on je poznavao samo zloću i kontrolu. On ništa ne razumije o tome što znači biti dobar ili empatičan. Jer je odrastao samo s idejama o dominaciji, o tome da bude zlikovac i da se nametne kako ga nitko ne bi ismijavao. To je ono što je ispravno za Bowser Jr. i što je bilo ispravno za njegovog oca. I zato, kada Bowser pokušava prenijeti te nove lekcije, njegov vlastiti sin ga ponovno gura prema lošim idejama. I uvjerava ga da je to njegova priroda. Bowser je samo želio biti najbolji otac na svijetu, a na kraju je postao najgori mogući primjer vlastitom sinu. Ali važno je da se ipak mogu promijeniti. Samo razmislite. Ako je Bowser shvatio da njegov sin ne postupa ispravno prema Mariju i Luigiju, možemo zaključiti da on ipak može razlikovati dobro od zla, iako je možda malo kasno. U toj sceni Bowser ne želi da njegov sin postane točno ono što je on, jer zaista nikada nismo vidjeli da Bowser ima istinski odnos. Nema prijatelje, niti nekoga tko bi mu rekao da griješi. Nema nikoga tko bi ga zaista ispravio. Imamo samo njegovu vojsku koopasa. To su ljudi koji ga slušaju i slijede njegove naredbe, ali ga ne mogu ispraviti. Praktički Bowser je odrastao gledajući kaos i uništenje. I koji je rezultat? Kornjača koja vjeruje da najjači dobiva što želi, da ako imaš moć, uvijek si u pravu. I naravno, kada to prestane funkcionirati i ljudi ne slušaju, Bowser se iskvari. Jadni Bowser uvijek mora pobijediti i izgledati kao najjači, jer bez toga što mu ostaje? Tko je on? Samo usamljena i jadna gušterica. I tu dolazi do pogreške svih. Da, svi mrze Bowsera jer je tiranin, ali ne zaustavljaju se i ne razmišljaju zašto to radi. Dođu i osuđuju sve loše stvari i kažu, on je loš i to je to, neka ide u pakao. Naravno da znamo da ono što radi nije ispravno. To se ne može braniti, ali ne zapitati se što stoji iza tog lika. Jednostavno znači ignorirati najvažniji dio, njegove traume i njegove rane. Zar niste primijetili da ima ogromnu potrebu biti voljen? Zar ne vidite da ne zna kako se povezati s drugima? Da je njegov način voljenja potpuno iskrivljen. I nije da ga opravdavamo, jednostavno razumijemo što je korijen njegove osobnosti i načina na koji se ponaša. Nakon što ovo saznamo, više ne izgleda samo kao besmisleno čudovište. On je netko tko je došao do te točke zbog načina na koji razumije svijet i zbog načina na koji je odgojen. Jednostavno je netko koga nikada nisu naučili kako se na zdrav način odnositi prema drugima. I to zaista postoji u stvarnom životu. Zato je Bowser jedan od najnerazumijejih zlikovaca u svijetu Marija. Ne zato što je najzlobniji, već zato što se temelji na nečemu što se može dogoditi bilo kome. Ako te ne nauče voljeti, kako ćeš znati kako to činiti? I to ga čini opasnijim od tipičnog zlikovca, jer ne slijedi nikakav plan. Jednostavno reagira vođen onime što osjeća, a znamo da je ono što osjeća potpuno slomljeno. Ali najtužnije od svega je što se nitko nije zaustavio da ga vidi dalje od etikete zlikovca, jer je lakše reći on je zlikovac i to je to, nego prihvatiti da je on lik koji odražava nešto stvarno i slomljeno. Zato, sljedeći put kad vidiš Bowsera, nemoj da gledati samo kao zlikovca u priči.
Gledaj ga, kao nekoga tko nikada nije naučio voljeti na pravi način. I da se, čak i kad je pokušao promijeniti se, morao suočiti sa svime što je sam stvorio. Zato je priča o Bowseru potpuno tragična. Nitko ga ne razumije i čini se da ga nitko neće moći razumjeti. A njegova će sudbina i dalje biti da ostatak života provede sam. A vi, što mislite? Mislite li da Bowser zaslužuje biti omražen? Ili mu samo treba netko tko će ga razumjeti? Netko tko će ga naučiti voljeti? Čitat ćemo vaše komentare.